U priču sa činjenicom da SDP, odnosno da klub SDP-a ima nešto lično protiv ministra Točagića. Iz kojeg razloga to govorim? Vezano za napise, ali prvo ću da vam kažem jednu stvar. Prije neki dan sam išao kroz svoje selo, zapravo ovdje u mom bližem komšiluku, i dvije žene se svađaju. Ja sam se okrenuo, gledam, mislim, padaju teške riječi, znate kako ne žen turače, ovaj znaju jedan drugoj reći. Jedna kaže kurvo, a druga reče, ne, ti si kurva. Zapravo, jedno je 70, drugo je 72 godine. Gdje je tu kurvalka? Šta upoređujem sad SDP-ova priču, odnosno pisma? Hoću da kažem, možda te žene su imale razmirice neke lične prirode. Također, možda ministar i premijer imali su nekakve, tu. Oni su u afektu, vjerovatno, i pisali jedan drugom. Šta hoću da kažem, nedosljednost SDP-a u ovom pitanju? Oni bi sada traže smjenu. Pazi, da traže smjenu premijer, ministra Topčagića, koji je, navodno, to, od premijera. A zapravo spominju da premijer i on je tražio pola. Ako su htjeli da uistinu bude to što da nije politička inicijativa. Znači, oni bi tražili smjenu, i premijera koji je, kažu, polovinu on, polovinu onaj. Mislim, u tom smislu da to presjećemo. Pustite pisma nekakva tamo, rekla, kazala, ovo ono, nekog afektu. I ja sam dobio, zapravo moja žena dobila nekakva pisma, da Bog da mogu ono što je pisalo u pismu. Ali eto, samo da presjećemo to, hvala. Eto, hvala.